Razgovor s povodom. Dragi naši slušatelji, draga gošća naše današnje emisije, naša Kristina Rupret iz turističke zajednice Zlatni Papuk. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, u centru pozornosti ovog vikenda nam je Kaptol, tamo će kroz dva dana biti velika manifestacija Halštatski dani, pa ćemo mi evo pozvati naše slušatelje i onako po redu im najaviti što ih to sve očekuje. Naravno, sve započinje ove subote. Halštatski dani ove godine traju 17. i 18. lipnja, kao i svake godine to je dvodnevna manifestacija, odnosno festival oživljene povijesti. Organizatori su, kao što već i znate, znači članovi rute Staza Željeznog doba Podunavlja, koja ima certifikat Vijeća Europe kao kulturna ruta. Prvi dan će biti nekako više akademski usmjeren, jer započet ćemo program, otvorit ćemo dane općine, odnosno Halštatske dane, uvodnim slovom doktora znanosti Hrvoja Potrebice, a zatim ćemo poslušati predavanje Situlska umjetnost Novoga Mesta doktora znanosti Boruta Križa iz Dolenskog muzeja u Novom Mestu u Sloveniji. Valja naglasiti da nam je ove godine gost na Halštatskim danima upravo Dolenski muzej iz Novoga Mesta, koji je također naš partner u ruti Staza Željeznog doba Podunavlja. Osim toga, bit će moguće pogledati i izložbu Virtualni arheološki krajolici Podunavna, Željezno doba u digitalnom svijetu. To je ta subota, da, a onaj više popularni dio kojim pokušavamo popularizirati arheologiju kao znanost i sam arheološki lokalitet Kaptol slijedi u nedjelju s početkom u 16 sati, kada imamo obilazak poučno-turističke staze putevima ratnika starije željezno doba u Zlatnoj dolini u stručno vodstvo. Evo, ja sam prošle godine išla tom rutom, pa mali savjet za naše slušatelje, to je ovako dosta dugačka ruta, ide se i u brdo, dakle ponesti vode i onako sporski se, da tako kažem, odjenuti i nećete poželiti, jer je predivna, ide kroz šumu i nismo ni svjesni što ta šuma zapravo skriva. Da, pa upravo tako, svakako se treba pripremiti u tenisicama, nikako u sandalama ići gore, jer, kažem, ta poučna staza prolazi prvo nekropolom Čemernica, zatim se diže skroz do Vizenskog naselja na Gradcima, odlazi na nekropolu Gradca i kružno se vraća nazad. Tako da ima hoda, uz jedan dio koji se prevozimo naše posjetitelje kombijima, jedan dio se šeta, tako da traje otprilike sat do sat i pol cijeli obilazak. Svakako ponesite vode, pogotovo ako bude vruće i sparno, treba će vam. I mogu ići djece, evo da sad i ne uplašimo, to može biti jedan predivan obiteljski izlet, i ako ne idete u stručno vodstvo, jednostavno proći ćete kraj toga svega i nećete shvatiti zapravo to bogatstvo povijesti i arheologije koje mi promoviramo putem ovih Halštatskih dana. Pa upravo tako, nije to sad previše zahtjevno da ne mogu otići djeca. Redovno nam školske grupe dolaze i posjećuju lokalitet, a moram naglasiti da je osnovna škola Vilima Korajca, naša lokalna osnovna škola, sudjeluje u projektima našim, gdje doslovno dovodimo učenike osnovne škole gore na lokalitet, da bi na neki način oni se suživjeli s tim lokalitetom i da bi prepoznali i naučili puno toga o svojoj povijesti, koja je u stvari i njihova baština, kulturno-povijesna baština. Dakle, okupljanje u 16 sati, kreće se s trga Vilima Korajca i sva zbivanja zapravo u nedjelju su nam na trgu Vilima Korajca. Dakle, na trgu Vilima Korajca, s kojeg će se krenuti na stazu, tamo će biti i različite radionice, kao što je radionica tkanja, mali arheolozi, gdje će, znači, djeca osnovnoškolskog uzrasta moći primjereno svojoj dobi, pod navodnicima, kopati poput arheologa, zatim radionica, ne znam, lončarenja, izrade kožnih narukvica, malih situla i slično. A ono što je doista zanimljivo i posebno, moći će se također i ove godine kušati halštatska hrana, gdje će pred našim posjetiteljima biti ona čak i pripremljena, tako da će moći vidjeti na koji način je čovjek iz razdoblja starijeg željeznog doba pripremao tu hranu i na koji način se hranio, jel nisu oni poznavali sve namirnice koje mi danas konzumiramo. Na štandovima će se predstaviti lokalni proizvođači koji vezuju svoj brend uz arheološki lokalitet Kaptol, samo naselje Kaptol također. Osim do sad poznatog džina, imamo sad i pelinkovac, imamo i kneževsko pivo, tako da ima puno novih
ovih stvari koje posjetitelji će moći kušati i koji će moći nekako doživjeti ovdje u Kaptolu. Na štandovima također će biti predstavljeni projekti, znači Instituta za arheologiju, Dolenskog muzeja iz Novog Mesta, Instituta za povijest, Rutu. Rutu ćemo također predstaviti na najbolji mogući način i eto, nadam se da će posjetitelji uživati u tom nedjeljnom poslijepodnevu s nama. Biće jedna zanimljiva predstava, onako kostimirana, da vizualno vidimo, jel da, kako je to nekad davno bilo. Naši gosti iz Dolenskog muzeja će također doći sa svojom glumačkom skupinom koja će uprizoriti dolazak znači kneževa iz Novog Mesta kneževima u Kaptol i na taj način će nam predstaviti kostimirene kako je to nekad izgledalo. Znači cijela svita će doći u audijenciju kaptolskim kneževima. Evo, halšatski dani su već tradicionalno na području općine Kaptol, ali vi ste nedavno putovali u Sloveniju baš da vidite malo kako oni to rade, pa možemo li malo vaših dojmova poslušati u našoj emisiji? Dakle, halštatski dani ove godine su peti po redu. Naši ove godišnji gosti i kolege iz Dolenskog muzeja su nešto prije počeli sa sličnom manifestacijom i samim tim su uznapredovali više nego mi. Dakle, održane su ove godine 8. dani Situl prošloga vikenda. Iznimna manifestacija na središnjem trgu u Novom Mestu. Oni uprizoruju također taj dolazak kneževa. Njihova je predstava malo kompleksnija, šira, jel? A također imaju mnoštvo izlagača, znači s tih starih obrta, ono što mi ovdje još uvijek nemamo. Nadamo se daljnjoj suradnji s Dolenskim muzejom, jer stvarno su nam donekle uzor u kom smjeru trebamo ići. Ali valja naglasiti da to nisu identične manifestacije, da se razvijaju svaka u svom smjeru. Tako da svakako koga zanima ovakav vid manifestacija, svakako bi trebao posjetiti jedno i drugo da bi spoznao što to u stvari jest, jer nije kopija jedno drugoga. Oni se više bazira na tom nekom vizualnom prikazu, znači života u starijem željeznom dobu, dok mi pristupamo na način da kroz edukativne radionice naše posjetitelje educiramo o znanstvenim istraživanjima i dosezima s prostora lokaliteta Kaptol. I onda za kraj samo reći, u subotu i nedjelju zapravo bazirat ćemo se više na nedjelju, svi putevi vode u Kaptol. Od 16 sati se družimo na trgu Vilima Korajca. Eto, još jednom pozivam vas sve da nas posjetite i uživate s nama u našim radionicama, svemu onom što smo vam pripremili ove godine. Razgovor s povodom.